Krštenje Gospodinovo, godina B. Iz Markova evanđelja. U ono vrijeme propovjedao je Ivan: nakon mene dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obući. Ja vas krstim vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Onih dana dođe Isus iz Nazareta Galilejskog i primi u Jordanu krštenje od Ivana. I odmah, čim izađe iz vode, ugleda otvorena nebesa i duha poput goluba, gdje silazi na nj, a glas se zaori s nebesa: ti si sin moj ljubljeni, u tebi mi sva milina.